Tko kaže da je u hrvatskoj brodogradnji sve crno? Dokaz da se i u vrijeme najveće krize može pogoditi dobar posao dolazi sa navoza Šibenskog remontnog brodogradilišta. Radnici sa ovih navoza u posljednje su 3 godine povećali izvoz Hrvatske prema Norveškoj za čak 600%. Prije 3 godine pod sredstvom hrvatsko-norveške tvrtke Kronomar, šibenski NCP sklopio je prvi ugovor o gradnji radnih katamarana za norveške naručitelje. Posao je sklopljen u vrijeme najveće krize. Imali smo jako veliku konkurenciju od nekoliko brodogradilišta iz istočne Europe, ali i nekoliko kineskih brodogradilišta s kojima Norvežani već dulje vrijeme surađuju i upravo zbog toga smatramo da smo ugovorivši ovaj posao napravili veliki uspjeh, jer svi znamo da nije lako pobijediti u cijeni kinesko brodogradilište. NCP-ovi katamarani izrađeni su prema norveškim projektima, ali su kompletne instalacije i oprema na njima rezultat hrvatske pameti. Riječ je o dvotrupcima dužine 13,5 i širine 7,5 metara, koji se koriste kao radni brodovi na ribogojilištima. Od potpisa ugovora do porinuća, posao u šibenskoj mandalini odradi se za 5 mjeseci. 1 mjesec i pol dana treba nam za dobavu osnovnih materijala, 15 dana za pripremu svih materijala za početak sklapanja trupa broda. Onda ide period građenja trupa broda koji traje negdje oko mjesec dana u osnovi. Nakon toga radimo opremanje broda mjesec i pol dana i zadnja 2 tjedna imamo brod u moru, dovršavamo, finiširamo, radimo probne vožnje i nakon tog perioda smo spremni za prijavu predaju broda naručiocu. Nakon što su prvi brodovi zadovoljili ukuse naručitelja, posao samo raste. U 2010. napravljen je tek 1 katamaran. Godinu dana poslije proizvedena su 4, dok ih je lani isporučeno 5. U ovoj bit će nadmašena cijela dosadašnja proizvodnja. Norveški naručioci kontinuirano plasiraju nove ugovore. U 2013. planirano je isporučiti 8 jedinica, a postoji mogućnosti za 2 dodatna ugovora, dakle zaokružili bi na 10 jedinica, što je otprilike bila proizvodnja u nešto više od 2 godine. A koliki se potencijal skriva u poslu s Norvežanima, možda najbolje govore brojke. Norveška uzgajališta lososa na godinu privrede čak 4 milijarde eura. Brojke su nevjerojatne i industrija ulaže stalno u sofisticirane proizvode, u nove tehnologije. Jedna od tih proizvoda je naravno ovaj brod koji vidite, ali stalno rade inovacije, stalno osmišljavaju nešto novo kako bi dali suport praktički toj industriji. Tako da po nekim najavama u narednih 5 godina oni namjeravaju svoju flotu brodova koje opslužuju ribogojilišta povećati za 200 brodova. Eto, i mi kao NCP tu definitivno vidimo svoju tržišnu šansu. I još malo brojki. Svaki od brodova vrijedan je 5 milijuna kuna. Zahvaljujući ugovorima Šibenskog brodogradilišta, cjelokupni hrvatski izvoz prema Norveškoj povećan je za 600%, a Šibenik se sa 27. popeo na 3. mjesto gradova izvoznika u Hrvatskoj.